Našem gradonačelniku Milanu Bandiću, koji je s nama ovdje, sa svojim suradnikom gospodinom Zebo. Lijepo je vidjeti gradonačelnika, prije 23 godine niste ga mogli vidjeti ovdje sigurno, bio bi negdje ispred Kalvarije, da vidi šta govori. A sada, on je s nama i kao vjernik, ne samo kao gradonačelnik i vjernik, i jasno želi i on nositi itekako s nama svima u Zagrebu svoj križ i naš križ. Pa želimo da on bude možda još lakši i da svima nama bude bolje. Pozdravljam članove udruge.